danas u Sisačkoj panorami. Sporazum grada Siska i općina Lekenik, Martinska Ves i Sunja. Uskoro moguće putovanje bez propusnica. OPG-ovci ponovno na štandovima gradske tržnice. Otvoreno reciklažno dvorište. Virtualno druženje u muzeju i holandskoj kući. Stožer civilne zaštite Republike Hrvatske omogućio je gradovima i općinama na lokalnoj razini da potpišu sporazume kako bi se olakšao i rad, ali i život ljudima u pograničnim općinskim i gradskim mjestima, tako da na primjer ovaj iz Martinske Vesi ne mora zbog 100 metara propusnicu da bi došao u trgovinu koja mu je bliža na području grada Siska nego u njegovom mjestu. Tako smo se dogovorili grad Sisak, Sunja, Martinska Ves i Lekenik da ćemo pristupiti potpisivanju tog sporazuma. Iskreno, malo se zakompliciralo po pitanju načina provedbe sporazuma zato što je država napravila određene i uvela određene uvjete, tako da u ovom trenutku sporazum će biti na snazi kada ga usvoje gradska vijeća i općinska vijeća. Imamo informaciju da će svi gradovi i općinska vijeća usvojiti do kraja tjedna, a onda ćemo to poslati na nacionalni stožer, tako da očekujem da će to profunkcionirati i sredinom idućeg tjedna, naravno ukoliko nam to odobre nacionalni stožer i epidemiolozi koji su zadnji u odobravanju takvih sporazuma na lokalnoj razini. A onda naravno će prije toga i potpisati gradonačelnici i načelnici gradova i općina. U ovom trenutku grad Sisak, to je stožer civilne zaštite grada Siska, provodi sve mjere koje su date od strane stožera Republike Hrvatske. Drago mi je i želimo ovdje istaknuti da se zahvalim svim operativnim snagama civilne zaštite grada Siska, prvenstveno mislim tu na vatrogasce, Crveni križ i Hrvatsku policiju koja obavlja svoj posao na zavidnoj razini. I ono što isto mogu istaknuti je to da se zahvalim svim sugrađanima. Važno je napomenuti da je ovo grad preko 40.000 stanovnika, a da ljudi se stvarno drže svih pravila koje su rečeni. Naravno, ima i određenih ekscesa, ali u cijeloj županiji, moram naglasiti, u cijeloj županiji imamo samo 50 kršenja samoizolacije, što je na ukupan broj ovog stanovništva stvarno razuman i dobar broj. Naravno, bilo bi bolje da je nula. Također tu treba zahvaliti svim zdravstvenim djelatnicima grada Siska i Sisačko-moslavačke županije i isto tu želim istaknuti dobru koordinaciju sa Zavodom za javno zdravstvo i gospodinom Brkićem, tako da smo i neke mjere provodili zajedno u suradnji s njima koji su bile iznad, ajmo reći, standarda drugih gradova koji su provodili i trudimo se sve ostvariti i sve provesti u naravno nadzor stručnih službi kako bi omogućili i olakšali život našim sugrađanima grada Siska, tako da je ono što je najvažnije da je tržnica ponovno otvorena i tu želim stvarno čestitati direktorici Danki što je vrhunski organizirala i pripremala otvaranje tržnice i što, evo i danas sam bio tamo osobno, vrhunski funkcionira i stvarno mogu biti primjer svim tržnicama u Republici Hrvatskoj kako se u ovoj situaciji radi na tržnici. Sisačka tržnica je naravno u suradnji sa komunalcem i dezinficirala kompletan prostor i kontrobe i tržnice Caprag, sve kako bi danas dočekalo naše kupce sve sigurno i mogu reći da smo apsolutno sve što je stožer propisao što se tiče mjera predostrožnosti i zaštitnih paravana između kupaca i prodavača, sve smo ispoštivali. Vidite da se ulazi kroz 3 reda, da se na ulazu svi kupci dezinficiraju ruke. Dakle, moje mišljenje je da je ovo daleko sigurnije nego shopping u nekim centrima u kojima nema toliko kontrole i u kojima se puno više ljudi kreće. Dakle, Siščani, Siščanke, gradska tržnica radi, dođite i opskrbite se sa svime što trebate. Svaki kupac je 2 metra udaljen jedan od drugoga, idemo po redu, jedan po jedan i dobro, za sada to dobro funkcionira. Da. Imali smo dostavu po gradu, imali smo dostavu na području tamo kod nas u općini i na kućni prag jako puno ljudi je dolazilo, kupovalo je naše proizvode svakodnevno.
Mi smo otvorili jedan glavni ulaz i imamo južni izlaz, to je jedan izlaz za van. Prilikom ulaza u 3 reda ljudi imaju mogućnost izdezinficirati ruke. Unutra, kraj svakog dijela, znači na zelenom su još 3 stola za dezinfekciju, gore na gornjem platovu kraj mesnica su još 2, na izlazu ispred mliječnog, ispred kiflica, dakle na svim punktovima gdje su pretpostavke da bi se moglo skupljati ljudi u redovima sa razmakom 2 metra. Kompletna tržnica je obilježena, mogli ste to vidjeti, razmak 2 metra definitivno, to se nastoji naše stručne službe i svi smo se na kraju krajeva danas ovdje mobilizirali i pokrenuli i svi, tako bih mu rekla narodskim riječima, svi uvodimo reda, svi sudjelujemo, obzirom na to da je to velik broj ljudi koji je danas prošao kroz gradsku tržnicu do sada. Ono što sam željela zamoliti Siščane da uzmu u obzir da gradska tržnica radi do 13 sati, dakle ne radimo samo u 8 ujutro, naši zakupci su i ovdje do 13, sve one domaćice kojima namirnice nisu potrebne nužno baš danas za pripremu, ako namjeravaju pripremati za sutra nešto i kupiti, od 11 do 1 je ponuda na gradskoj tržnici, dakle jednaka kao i ujutro u 8, stoga vas pozivamo ako kupujete za sutra ili za prekosutra, do 1 sat smo svi ovdje. Gospodarenje otpadom Sisak je otvorilo reciklažno dvorište 17. veljače ove godine. Radilo je 30 radnih dana. U tih 30 dana su uključene i subote, odnosno znači zaključno sa 21.3. Nakon toga smo ga privremeno zatvorili na period od 3 tjedna. Zbog ove situacije oko koronavirusa prvenstveno smo se vodili odlukama Nacionalnog stožera Republike Hrvatske, a osobito mjerom strogog socijalnog distanciranja. Nakon 3 tjedna, s obzirom da je mjera zapravo pri isteku, a u međuvremenu smo se opskrbili zaštitnim maskama koje je zapravo bilo strahovito teško za nabaviti u trenutku privremenog zatvaranja. Također smo nabavili zaštitne rukavice, dezinficijence, tako da mislim da smo ostvarili uvjete da ga ponovno otvorimo. U ovom periodu prije privremenog zatvaranja, dakle u tih 30 radnih dana na reciklažnom dvorištu je bilo sveukupno 530 posjetitelja koji su odložili nešto preko 43 tone otpada, točno 43 tone i 117 kilograma. Mislim da je to jedna zavidna količina otpada koje nije završilo na nekakvim divljim odlagalištima po gradu. Prilikom ulaska na reciklažno dvorište građani moraju zaustaviti vozilo na vagi. Tu se znači važe vozilo prilikom ulaska kad je puno, a istim putem izlazi, znači vagne se kad je prazno. Na taj način, znači ona razlika, znamo koliko je otpada i ušlo. Ako se radi o nekim manjim količinama, imamo jednu manju vagu koja važe do 300 kg. Svaka osoba je dužna predati svoju osobnu iskaznicu kako bismo evidentirali, da bismo mogli sebi voditi svoju evidenciju. To nam je vrlo važno zbog toga što su to podaci koje mi također moramo slati Ministarstvu zaštite okoliša. Sav otpad se mora predavati ovlaštenim uporabiteljima koji naravno moraju imati dozvolu za zbrinjavanje svake pojedine vrste otpada. Sav otpad kojeg možemo prodamo, konkretno od drveta koje se odloži, a koje nije tretirano nekakvim lakovima ili kemikalijama, mi sašredamo i prodajemo. Zato imamo akciju između ostalog i sakupljanja granja. Papir također prodajemo u ovim uvjetima čak i dosta dobro, a za neke vrste otpada moramo i platiti da ih se zbrine, ali to je zapravo manja šteta nego da završi na odlagalištu ili još gore divljem odlagalištu.
U toku 2019. godine podijelili smo vrećice za odvojeno sakupljanje otpada na kućnom pragu. Radi se isključivo o kućama, dok je u zgradama ostao stari način sakupljanja, dakle putem zelenih otoka. Podijelili smo na cijelom području na kojem sakupljamo otpad, dakle u Sisku i općinama Sunja, Lekenik i Martinska Ves, plave i žute vrećice. U plave se odlaže papir, a u žute ostali, dakle, reciklabilni otpad. Odaziv građana je odličan. Sakupili smo u odnosu na 2018. godinu za 65% više odvojenog otpada. Sisak i po zakonu treba imati 2 reciklažna dvorišta. Reciklažna dvorišta su projekti grada Siska sa kojim naravno gospodarenje otpadom Sisak surađuje, s obzirom da nam je grad Sisak vlasnik. Grad je potpisao ugovor sa fondom o sufinanciranju i drugog reciklažnog dvorišta. Dobili smo 85% sufinanciranja. S obzirom da je ovo reciklažno dvorište izgrađeno u katastarskoj općini Sisak Stari, drugo će biti u katastarskoj općini Novi Sisak. Zadovoljna sam sa brojem posjetitelja, također pozivam građane da u što većem broju dolaze i ovdje besplatno odlože svoj otpad. Gradski muzej Sisak se nastavio prilagoditi ovoj situaciji koja je. Mi smo već prije 2-3 tjedna zatvorili svoja vrata za javnost, jer bolest je takva i takva su bila upozorenja, ali smo se prebacili na društvene medije. Koristimo Facebook kao jedan izvor podataka, fenomenalan u ovim okolnostima, i na naše 2 Facebook stranice, znači Gradski muzej Sisak i Holandska kuća, stavljamo cijeli niz podataka koji su interesantni, koji se tiču nekakvih detalja iz povijesti grada Siska. Sada smo uveli i jednu rubriku koja se zove Muzejski etnopraktikum posvećena Uskrsu. Imamo pedagoške aktivnosti. Kroz Facebook stranicu Holandske kuće govorimo o detaljima vezanim uz industrijsku baštinu grada Siska. Evo sada već zadnjih tjedan dana pričamo priču o tvornici Segestica, dajemo neke interesantne detalje koje mi se čini da bi Siščanima mogli biti interesantni. I evo, definitivno mogu reći da sam jako zadovoljan da smo primjećeni, da nas ljudi prate, lajkaju, kako se to kaže. I jednostavno želja nam je da i na takav način budemo prisutni u javnosti, jer mi, iako smo zatvorili svoja vrata, nismo zatvorili svoje depoje i nastavimo prezentirati što kvalitetnije povijesnu priču grada Siska. Prije 3 godine smo imali izložbu posvećenu 100-godišnjici Segestice kao najstarije sisačke tvornice koja radi sad već više od 100 godina u kontinuitetu. I definitivno je taj početak priče, to je priča vezana uz Teslića, uz dizajn proizvoda, uz reklamiranje, uz cijelu tu proizvodnju i zapravo paletu proizvoda jako interesantna, i zapravo Siščani u većoj mjeri to ne poznaju. Evo, to sam primijetio kad sam počeo stavljati stvari na Facebook. I definitivno nam je bitan onaj edukativni segment, da ljude educiramo, da ih učimo o povijesti grada, da im dajemo detalje koje bi njima mogli nekako koristiti. I kažem još jedanput, stvarno se to pokazalo pravim putem za prezentaciju bogate sisačke baštine. Dobar dio stvari koje je prezentirano ovdje na našem Facebooku se upravo vidi u Holandskoj kući. To je bio cilj, da se održava ta nekakva ravnoteža, da je, iako je Holandska kuća zatvorena, ali predmeti se mogu vidjeti i na Facebooku. Dakle, veliki dio predmeta je u stalnom postavu Holandske kuće, dio predmeta je u depojima, ali kažem, glavnina je u Holandskoj i čim se vrata otvore, normalno da će posjetitelji moći to pogledati. Naravno, tu je uvijek prisutna željezara. Prije 2 godine smo radili jednu veliku izložbu posvećenu željezari i to mi se čini da će biti još interesantnija priča za nas Siščane. Naravno, tu su i još razni drugi detalji vezani uz industrijsku prošlost grada, ali bih htio reći da što se tiče Facebook stranice Gradskog muzeja Sisak, da od idućeg tjedna krećemo sa arheološkim segmentom naše povijesti, tako da ćemo prezentirati našu bogatu arheološku baštinu. Definitivno mi imamo priču koju možemo prezentirati jako dugo. Naime, imamo još jednu interesantnu stvar, počeli smo puštati predavanja koja su se održavala kod nas ovdje u muzeju, koje mi snimamo od 2015. godine, tako da imamo veliku bazu predavanja i snimljenih otvaranja izložbi od 2015. godine, i mi definitivno sada možemo svaki dan puštati te segmente naše djelatnosti
i to može trajati 2-3 mjeseca, tako da sada možemo reći da u ovom trenutku nekako ubiramo plodove svoga rada i definitivno možemo prezentirati, dakle, naš rad i u ovom budućem razdoblju kroz društvene medije. Naravno, ono možda i najbitnije sada u ovom trenutku, ja vas pozivam sve da ostanete doma i da uživate na Facebook stranicama Gradskog muzeja Sisak.